Dobra večer. Za uvod u dnevnik smo izdvojili. Pred domaćim političarima ključna tri mjeseca za pokazati kako je naša zemlja sazrela za otvaranje pristupnih pregovora Europskoj uniji. Početkom godine stupaju na snagu zakonske izmjene koje donose rast osnovnih braniteljskih prava. Nadbiskup metropolit Vrhbosanski i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata Monsignor Tomo Vukšić uputio poruku za Božić. Radovi na sportskoj dvorani u Mostaru odvijaju se prema predviđenom planu. Kada će biti dovršena? Nakon što je prošloga tjedna Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo prijedlog zakona o sprječavanju pranja novca i financiranja terorističkih aktivnosti, ispunjen je još jedan od prioritetnih zakona za napredak na europskom putu naše zemlje. Pred domaćim političarima ključna su tri mjeseca u kojima trebaju dokazati da je naša zemlja sazrela za otvaranje pristupnih pregovora s Europskom unijom. Dejan Perić. Odluka Europskog vijeća da preporuči otvaranje pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom kada se postigne nužan stupanj usklađenosti s kriterijima za članstvo, vrlo je značajna. Zaključci Europskog vijeća obvezujuće su riječi 27 šefova država i vlada zemalja članica. Odluka Europskog vijeća obećanje je da će pristupni pregovori biti otvoreni kada Bosna i Hercegovina uradi svoj dio posla. Jasno je da je većina toga sada na vlastima u Sarajevu, da je nužno da dođe do jednog šireg dogovora, ali isto tako do još snažnijeg angažmana po cijelom nizu otvorenih pitanja koje su i bile bitne liderima Europskog vijeća. Međutim, ono što bih posebno istaknuo je da postoji razlog za optimizam, da vidimo u proteklo vrijeme u vijeću ministara pod predsjedavajućom Borjanom Krištom jedan novi entuzijazam, jednu novu energiju, jedne probuđene iskorake koji postoje i koji su konačno doveli do toga da se o tome i raspravlja i da zapravo sada uoči ožujka Bosna i Hercegovina može i vjerujem da hoće biti spremna za sljedeću stepenicu na svom europskom putu, a to je sada i otvaranje pristupnih pregovora. Geopolitičke promjene natjerale su Europsku uniju da fleksibilnije razmišlja kako potaknuti zemlje koje teže članstvu, ali i dalje ostaje obveza preuzimanja desetina tisuća zakonodavnih akata u domaće zakonodavstvo prije nego bilo koja zemlja postane članica. Priprema terena unutar europskih institucija je napravljena, a sada je na vladi, odnosno na vijeću ministara i na svim organima vlasti u BiH da naprave taj dodatni napor. Ja osobno vidim pomake, imali smo onih pet zakona koji su već doneseni, koji su svakako korak naprijed. Vidimo da vijeće ministara na čelu s Borjanom Krištom nastavlja u pravom smjeru, a rekao bih i da mnogi sigurno će u EU protumačiti da i nedavna uhićenja u Bosni i Hercegovini visoko rangiranih osoba iz pravosudnog i obavještenog miljea isto tako ukazuju na puno ozbiljni pristup borbe protiv korupcije na tim najvišim razinama, što je, kao što sam rekao, jedno od izuzetno važnih stvari. Međutim, najveći kočničari europskog puta Bosne i Hercegovine dolaze iznutra. Tako je Željko Komšić umjesto da zagovara otvaranje pregovora sa svojom zemljom na samitu EU Zapadni Balkan, sugerirao da se našoj zemlji ni slučajno ne popusti dok ne ispuni svih 14 kriterija iz mišljenja Europske komisije. Moram priznati da je poprilično bizarno da osobe koje bi trebale predstavljati, zastupati, boriti se za interese Bosne i Hercegovine rade upravo suprotno. To je zabrinjavajuće, ali u konačnici to je samo manifestacija onoga što imamo u Bosni i Hercegovini na djelu, a to je da još uvijek način izbora članova predsjedništva dopušta takav način preglasavanja Hrvata kao najmalobrojnijeg konstitutivnog naroda. To je ono o čemu će se morati ozbiljno razgovarati u mjesecima pred nama. Pa naglasak u europskim institucijama kad govorimo o kočničarima je obično na Dodiku i činjenica je da Dodikova retorika sigurno ne pomaže europskom putu BiH, ali mislim da je itekako velika prijetnja upravo ova osobina SDA-DF, dakle Bakir Izetbegović, Željko Komšić, koji sada pokazuje, rekao bih, svoje pravo lice i pokazuje se zapravo da su oni bili unutar federacije BiH glavni kočničar
kočničari do sada europskog puta. Jer vidimo da je u ovom kraćem razdoblju od kad je nova koalicija na vlasti napravljen puno veći napredak nego što je napravljen u godinama prije toga dok je SDA i DF dok su bili dio vlasti. Dodatni vjetar u leđa svakako će biti i skorašnji posjeti visokih europskih dužnosnika. U idućih nekoliko tjedana u Sarajevo će doputovati hrvatski premijer Andrej Plenković, nizozemski Mark Rutte i predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen, kako bi potaknuli vodstvo BiH da poduzmu dodatne korake s ciljem otvaranja pristupnih pregovora u ožujku iduće godine. Početkom nove godine stupaju na snagu zakonske izmjene koje donose rast osnovnih braniteljskih prava i naknada te druge pogodnosti u Republici Hrvatskoj nakon nedavno usvojenih izmjena i dopuna Zakona o braniteljima Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji. Ovim izmjenama proširuje se mogućnost ostvarivanja prava na invalidsku mirovinu i na sve ratne vojne invalide Hrvatskog vijeća obrane. A koja su konkretno prava omogućena pripadnicima HVO-a, provjerio je Goran Kutle. Nakon bolje zakonske regulative za prava braniteljske populacije kroz donošenje zakona 2017. godine, a potom i njegovim izmjenama 2021. godine, Hrvatski sabor je nakon dva čitanja polovinom prosinca donio nove izmjene dopune zakona o braniteljima Domovinskog rata i članovima njihovih obitelji. Izmjene stupaju na snagu od nove godine, a nekoliko je značajnih promjena i za pripadnike Hrvatskog vijeća obrane, posebno za one s većim ili manjim stupnjem invaliditeta. Sve stradalnice rata, znači sve ratni vojni invalidi, pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, bez obzira na stupanj invaliditeta, bez obzira na okolnosti kako su stradali, jesu li oboljeli, povrijeđeni, ozlijeđeni, svi imaju pravo podnijeti zahtjev na invalidsku mirovinu, s tim da će se u Republici Hrvatskoj utvrđivati preostala radna sposobnost. Znači svi, od 20%, svi, bez razlike. I s ovim zakonom smo otklonili bilo kakvu diskriminaciju između stradalnika rata kad je u pitanju Hrvatsko vijeće obrane. Određeno je da vlada svake godine donosi odluku o visini svih primanja i zakona o braniteljima, koja praktično ne mogu biti niža nego što su bila u prethodnim godinama, a vezat će se prije svega za troškove života i mogu biti samo veća. Mi uskoro očekujemo da će se donijeti odluku vlada koju će se znatno povećati mirovine. I treća izmjena, također vrlo bitna, svi oni koji su međuvremeni oboljeli dodatno, probijeli se zdravstveno stanje i svih ovih zakona o hrvatskim braniteljima, a tiče se pripadnika HVO, mogu podnijeti zahtjev na ponovnu ocjenu invalidnosti i vjerojatno će većina ih dobiti veći stupanj invalidnosti, a time veća prava iz ovog zakona. Procjena Hrvatskog ministarstva branitelja je da bi do 2000 pripadnika HVO-a mogli postati novi korisnici mirovina iz Hrvatske. Do novih zakonskih rješenja došlo je nakon cjelovitog snimanja stanja u braniteljskoj populaciji, kako u Hrvatskoj, tako u BiH još od 2017. godine. U toj prvoj verziji zakona osigurana su između ostalih i ova prava. Osigurali smo pravo nasljeđivanja za ove dvije kategorije, i za smrt ratnog vojnog invalida i za obitelji poginulih. To su već dva prava. Pravo za sve one koji su počinili suicid, za njihove obitelji, koji su učinili suicid do donošenja toga zakona. Pravo za sve one koji su umrli tijekom Domovinskog rata. Vidović dodaje kako sve ovo potvrda kako pripadnici HVO-a dobivaju značaj i vrijednost u Republici Hrvatskoj, kakav i zaslužuju. Nažalost, uvijek ova se tema koristi i za dnevno političke razmjerice u Republici Hrvatskoj, tako je bilo i ovaj put, tako da je lijevi politički spektar bio protiv donošenja ovog zakona, protiv uvođenja pripadnika HVO u mogućnost ostvarivanja pripadnika HVO da podnesu zahtjev za mirovine. Kao nije vrijeme, to će ugroziti prava hrvatskih građana, hrvatskih građana. Tako da sam istakao značaj HVO, mislim da ga dosta zna u Hrvatskoj, ali dosta ih ne žele u javnosti da kažu. Mislim, bez HVO, bez Hrvata u Bosni i Hercegovini ne bilo ni Slobodne Republike Hrvatske, tu je točka. Naši sugovornici dodaju kako zasluge za nove izmjene zakona pripadaju svim braniteljskim udrugama bivših pripadnika HVO-a, ali cijeloj hrvatskoj vladi i posebno Ministarstvu branitelja, koji su razumjeli situaciju u kojoj se nalaze bivši pripadnici HVO-a.
Svećenici, redovnici i redovnice okupili su se u dvorani Svećeničkog doma Vrhbosanske nadbiskupije u Sarajevu na predbožićnom čestitanju nadbiskupu Vukšiću, a nadbiskup metropolit Vrhbosanski i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata monsignor Tomo Vukšić susreo se i s medijima te uputio poruku za Božić 2023. naslovljenu "Obraćenje je staza po kojoj Bog prilazi čovjeku". Obraćenje, odnosno napuštanje svakoga oblika zla, svih zlih nakana i dijela, drugo je ime za čovjekov put prema Bogu. A istovremeno, obraćenje su također jedina vrata po kojima kraljevstvo Božije ulazi u čovjeka i jedina staza po kojoj Bog prilazi čovjeku. To je jedini način ispravne priprave za Božić, koji je duhovno slavlje obraćenih srdaca, mirotvornih duša i čistih savjesti. Tako je naučavao već Isusov preteča Ivan Krstitelj, koji je, počevši od judejske pustinje, stalno ponavljao: "Obratite se, jer se približilo kraljevstvo nebesko. Pripravite put Gospodinu i poravnite mu staze." I na kraju, sa željom da se po našem obraćanju u nama Isus na duhovan način rodi, zauvijek nastani i ostane svim svećenicima, redovnicima, redovnicama i ostalim Kristovim vjernicima u Vrhbosanskoj nadbiskupiji i vojnom ordinarijatu želim blagoslovljen Božić, a svim ljudima sretnu i blagoslovljenu cijelu 2024. godinu. Predstavnici jajačkih udruga Vitezovi Kraljevskog grada Jajca, Stjepan Tomašević, Hrvoje Vukčić Hrvatinić i Hrvatsko kulturno društvo Napredak pripremili su bogat adventski program. Novost je kako se aktivnosti odvijaju uz sudjelovanje turističke zajednice koja je utemeljena ove godine. A pored toga, adventski grad vraćen je u središte grada. Volio Isus samo. Jel voliš Isusa? Da. Samo pojede Isus i tu vaja taj. Kada dvogodišnji Noa ovako slatko izgovara najdragocjenije ime na svijetu, onda ti advent u Jajcu postaje još draži. U njegovoj organizaciji ovaj put je sudjelovala i nedavno utemeljena turistička zajednica. Bajkovit je kao i svake godine, prvo da kažem, ali ove godine evo, s mosta smo se malo izmaknuli ovdje u grad. Jako puno svijeta ima, posjećenost je velika. Kućica imamo 14, svi štandovi rade jako dobro, imamo jako puno izlagača, nekih 20-ak, mijenjaju se na par kućica, jako smo zadovoljne. Ima li ikakva humanitarna nota? Da, na kućicama Stjepana Tomaševića i Vitezovima i Hrvoje Vukčić Hrvatinić jeste, skupljamo dobrovoljne priloge. Komentari su dobri, većini je drago da smo se vratili u centar grada u odnosu na prošlu godinu. Mi kao organizatori evo nismo imali nekih većih tehničkih problema, tako da sve u svemu prezadovoljni smo. Puno posjetitelja, lijepo ozračje, susreti, razgovori, iskrene želje da svima bude bolje. O, odlično, prelijepo. Prelijepo. Moj grad, duša, ljubav. Jako lijepo, prelijepo. Za naš grad Jajce to je stvarno nešto prelijepo. Ljudi se više druže i okupljaju i to je najbitnije. Ja. Odlično, lijepo je, lijepo, lijepo. Nikad ljepše, mogu došli, stvarno je. Baš lijep ukrašen grad. Udruga Vitezovi Kraljevskog grada Jajca skupljala je priloge za uređenje svojih prostorija, a udruga Vodopad ljubavi za djecu s poteškoćama u razvoju. Skupljamo priloge, pošto smo dobili kuću tamo za obnovu u Vitešku, trebamo je sanirati, tako da jedan dio ide, mislim sva zarada ide za to i dobrotvorni prilozi. Ima nas veliki broj i večeras smo evo spremili malo kolača, malo adventskih vijenaca, onda pšenicu da prodajemo, tako da eto, malo se trudimo da pomognemo našu udrugu. Mande i Toma Dramac su na štand donijeli kukuruzu i keške. To je tradicionalno naše jelo za Božić, Uskrs, ali pretežno za Božić, maltene svak to pravi. Ovi mladi današnji to baš i ne vole, ali u zadnje vrijeme primjećujem ko će da probaju. Da, da, ima i koliko god hoće, u mene unuke sve jedna vole.
Svašta smo mi doznali na adventu u Jajcu. To i jeste njegova čar. Recimo, naši malići su spasili nešto malo aronije. Voće je slabo rodilo, pa se ptičice okomile na njihove bobice. Ipak, za likera je ostalo. Eto, ima toga još, ali ne možemo sve kazati. Neka nama uglavnom adventskih druženja i u Jajcu i svugdje na svijetu. Blagdani nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Ukrašeni su gradovi, a na svakom kutku vidimo brojne reklame koje nas pozivaju na kupnju. Često građani pred nadolazeće blagdane pretjerano troše, no ekonomski stručnjaci smatraju kako će ove godine darovi biti skromniji. Priču donosi Marin Sutan. Bliži se najradosnije doba u godini. Svi smo užurbani, stižu brojni prijatelji i rodbina, a želimo ih razveseliti nekim poklonom za nadolazeće blagdane. Još kad se tome dodaju reklame na svakom koraku, razni popusti koji se nude, onda često ljudi znaju pretjerati. Službenih podataka o potrošnji u BiH u prosincu nema, ali činjenica je da pokloni opterećuju domaćinstva, a tako i njihove mjesečne proračune. I trgovci imaju svoju filozofiju, to morate da prihvatite, a to je da se kupuju pokloni, a u tom momentu možda ima smisla dati određene popuste, jer na taj način ćete smanjiti količinu robe u prodavnici ili u magazinu. Tako da ima logike i smisla da se daju popusti, to će biti sigurno urađeno, a što se tiče naravno naših kupaca, odnosno ljudi koji će darivati te poklone, oni će sigurno biti krajnje racionalni, jer jednostavno vremena su nam takva i moramo se uklopiti u neke okvire koji su nam raspoloživi. A raspoloživost novca je svakako individualna. Pavlović u šali kaže da očekuje u drugom dijelu siječnja navalu na mikrokreditne organizacije, jer često građani troše za blagdane i više nego što imaju. Oni ipak govore da im je važnije dobro društvo nego kupovanje poklona, čisto da bi se obavila neka tradicija. To je pošast ovog suvremenog vremena, mada evo na nama, zapravo na nama roditeljima i nositeljima nekakve obiteljske atmosfere jeste to da se vratimo na prave vrijednosti, a prava vrijednost, bar ne samo u božićno vrijeme, jeste zapravo odnos između ljudi, a ne između naplatne kase i artikla. Ali, nažalost, evo, priznajem i ja podliježim tim modernim pošastima. Nemam neki pretjerani običaj kupovanja tih blagdanskih poklona i toga, tako da ono što darujem, darujem svakako. Nisam nekako u tom blagdanskom raspoloženju kupovanja, više onako druženja. Po potrebama. Sada su ipak ovi blagdani gdje želimo nekom sitnicom, pažnicom obradovati najbliže, a vjerujte i sebe. Zašto ne? Kome najviše kupujete poklon? Pa ovoj maloj raj, volim ih, a i ono potrebitima. Potrebitima to osmislim i vjerujte da me to ispuni mnogo sretnom. Kao što su naši sugovornici rekli, pomozimo onima koji ne mogu imati osnovno za blagdane, a naše najmilije možemo obradovati na brojne načine. Sigurno da će dolazak ljudi iz dijaspore pomoći da se potrošnja poveća, ali Pavlović ističe kako se prihodi po osnovi indirektnih poreza neće povećati. U okviru tradicionalne manifestacije u susret Božiću Hrvatsko kulturno društvo Napredak Kiseljak organiziralo je izložbu likovnih djela nastalih na 44. međunarodnoj likovnoj koloniji Planinski krajolik, organiziranoj u povodu Dana općine. U božićnom ozračju izložbu je otvorio načelnik općine Mladen Mišurić Ramljak. 30 je djela od 18 umjetnika iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore na ovogodišnjoj izložbi Planinski krajolik u Kiseljaku. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji kiseljačke podružnice HKD Napredak pod nazivom U susret Božiću. Slike su nastale ljetos na međunarodnoj likovnoj koloniji organiziranoj povodom Dana općine. To su već renomirani umjetnici koji su sudjelovali na velikom broju međunarodnih likovnih kolonija, imali su svoje samostalne izložbe, imali su skupne izložbe i naravno za svoj rad su dobili velika priznanja i nagrade. Kao i svake godine, tako i ove godine, u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak i srednje škole upriličena je jedna predivna večer uočnice Božića. Jako sam zadovoljan i odzivom umjetnika na Planinskom krajolika međunarodnoj koloniji, a isto tako silno sam obradovan
količinom radova i trudom učenika koji su pokazali na natječaju Božić u mojoj obitelji i javili se od Usore i Ževče i cijele naše županije učenici koji rade po hrvatskom nastavnom planu i programu. Izložbu uz blagdansku čestitku otvorio načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak, koji je pobjednicima natječaja literarnih radova Božić u mojoj obitelji dodijelio nagrade. Pisanje je dar koji njegujem još iz osnovne škole. Ovo je prvi put da sam osvojila neku nagradu, iako sam učestvovala na mnogim natjecajima. Drago mi je što sam osvojila prvo mjesto i ovo za mene znači da je se moj trud isplatio i da ne odustajem od pisanja. Martina je osvojila prvo mjesto u kategoriji srednjih škola, drugo mjesto Anja Stojčić iz srednje strukovne škole Fojnica sa sjedištem u Kiseljaku, a treće Marija Škoro, učenica srednje škole Kiseljak. Za mene baš puno znači ova nagrada, nisam očekivala nikakvu nagradu i volim pisati. Među osnovcima pobjednici su Valerija Pravdić iz osnovne škole Gromiljak, Darijan Pašić iz katoličkog školskog centra, Petar Barbarić Travnik i Ana Matošević iz Usore. Za mene ova nagrada znači jako puno jer mi je ovo prvo natjecanje da sam osvojio uopću nagradu. A šta za mene predstavlja pisanje? Pisanje za mene predstavlja jedan način opuštanja. U glazbenom dijelu programa nastupili su članovi Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Gromiljak s narodnim božićnim napjevima. Kako je poručeno, Božić nije doba godine. Božić je osjećaj u vašim srcima. Provedite ga sa svojim najmilijima. Nije važno što se nalazi pod božićnim drvcem, već tko je oko njega. Radovi na sportskoj dvorani u Mostaru odvijaju se prema predviđenom planu. Trenutačno se izrađuju tribine, dok su već napravljene prateće ploče i 600 parking mjesta. Ovaj projekt, koji je desetljećima bio izazov za kapitalne investicije u najvećem hercegovačkom gradu, sada pruža nadu kako će sportska dvorana konačno biti dovršena. Napreduju radovi na sportskoj dvorani u Mostaru. Na red su došle tribine. Prema riječima voditelja projekta Edina Prše, ova faza radova trebala bi završiti do polovine sljedeće godine. Ono što sad radimo na dvorani, znači radimo tribine koje će odnositi 4200 mjesta. I prva pozicija ploče, to je galerija koja ima ovaj nivo gore, znači to evo što vidite gdje se već formira taj nivo. I onda će izaći konstrukcija još gore do pod krov. To je otprilike. I imamo tamo još poziciju ulaza sjevernog, pokrivanja ove ploče tu, koja nam sad zove Atri. Ona je u prethodnom projektu bila planirana drugačije. Sada smo, zahvaljujući tom redizajnu, dobili da nam je to veliki gradski trg. Ona će imati oko 3.500 mjesta, oni kvadrata prostora. Izgradnja ove dvorane započela je davne 1985. godine. Do danas je izgrađena prateća ploča s konstrukcijom i gredama koja prihvaća gornji dio tribine. Također napravljeno je 600 parking mjesta. Ono što je smisao bio da se angažira dio suterena za te popratne sadržaje i ti popratni sadržaje sada idu zbog toga što se puni ovaj prostor gdje se nalazi atri. Znači dvorana kao dvorana je objekat koji se koristi kao reprezentativni dio grada, znači reprezentativna struktura grada. Međutim, svakodnevno korištenje dvorane je ono što je zanimljivo građanima, korisnicima, gradu, integracijama. Znači ono što čini jednu dnevnu frekvenciju je taj dio koji se koristi i kad se dvorana ne koristi kao dvorana. Projekt koji je desetljećima rak rana kapitalnih investicija u najvećem hercegovačkom gradu je ponovno vratila građanima nadu da će završetak gradnje o kojoj se godinama priča konačno ove generacije sportaša i dočekati. Ako je nešto trebalo, onda je to ova dvorana, sigurno, u punom kapacitetu. I evo, ja zaista sam ponosan i sretan pa se u ovom mandatu, dok sam ja na čelu Sportskog saveza, to okrenulo i da idu stvari dinamikom i putem koji idu. I nije samo sportska dvorana, Mostar je trenutno najveće gradilište sportskih infrastrukturnih objekata u Bosni i Hercegovini. Ukupna vrijednost radova procjenjuje se na oko 40 milijuna maraka, a većim dijelom financira se kreditom Razvojne banke. Trenutno su u srcu Hercegovine radi 5 dvorana, što je svakako jedna pozitivna priča, te će mostarski sportski klubovi dobiti pravo mjesto za trening koje su svojim rezultatima itekako zaslužili.
Kraj godine je uvijek vrijeme za zbrajanje rezultata i učinaka rada. O temama koje su za njih obilježile 2023. godinu, u Orašju su raspravljali članovi Upravnog odbora Lovačkog saveza Herceg Bosne. Problemi su različiti, ovisno o kome se terenu radi, ali sve u svemu moramo biti zadovoljni jer živimo na prostoru gdje su doista problemi svakodnevni i svakakve vrste. Sa svojim člancama sam jako zadovoljan, oni ispunjavaju svoje obveze, mi prema njima imamo odličnu suradnju, nastavit ćemo tako i nadam se još poboljšati u narednom periodu. Kad je u pitanju Lovačka udruga Sava, kojoj sam ja predsjednik, za 2023. godinu smo imali zadaću rješavanja hladnjače koju moramo imati po zakonu i mi smo nju napravili. Sada evo radimo još krov, jedan dio krova gdje trebamo pokriti, znači ona je ovi po svim kriterijima napravljena tako od predkomore i komore za državne divljači u slučaju pandemije. Nogometni klub Široki Brijeg donio je odluku o sporazumnom raskidu ugovora s Marijanom Budimirom, koji od danas više ne obnaša dužnost trenera prve momčadi plavobijelih, objavio je klub Specere. Budimiru je presudio niz od 9 utakmica bez pobjede, što je najgori negativni niz otkad Široki Brijeg igra zajedničku Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Ovim putem zahvaljujemo gospodinu Budimiru na korektnoj suradnji i vremenu provedenom u Širokom Brijegu, te mu želimo mnogo sreće i uspjeha u budućnosti. Uprava nogometnog kluba Široki Brijeg će u što skorije vrijeme imenovati novog šefa stručnog stožera koji će krenuti s plavobijelima u nastavak prvenstva. O daljnjim potezima nogometnog kluba Široki Brijeg pravodobno će obavijestiti javnost. Ostaje nam još poželjeti vam ugodnu večer i zahvaliti za pozornost u Dnevniku. Do gledanja.